6 godina, 6 prvaka, jedna igra. Good Game Zagreb i Global Offensive bili su savršen par. Odgojili su generacije igrača iz najboljih tech firmi regije, a publiku nebrojeno puta ostavili u transu. Godine izmjena, testiranja, usavršavanja. Sve u nadi da će se jednog dana upisati među najbolje. Ali na kraju, nova era Counter-Strike-a kuca na vrata. Zagrebački velesajam iziskuje spektakl. Možete li ispuniti njegova očekivanja? Kao prvaci 2023. vraćaju se na pozornice s ogromnim momentumom. Na krilima Pere i Don Šitunka svojim putem svladali su i one najtvrđe protivnike. Može li Span biti drugi tim u povijesti Good Game Zagreba koji će uzeti back-to-back titul? Nakon pobjede u Bugaluu izgubili su jednog od najbitnijih igrača iz rostera, ali to ih nije usporilo. Kroz online fazu prošli su bez poraza, a na LAN završnici zaprijetili su nekima od najvećih. Svoje Counter-Strike dane započeo još u srednjoj školi. Etna, uz svoje suigrače iz Noća, ove godine cilja na novu pobjedu. Ekipa Mind Solutionsa, nakon ne tako bajnog nastupa na prvom izdanju Good Game Zagreba, potaknuta je na razmišljanje. Dogodila se najmanja moguća rekonstrukcija u rosteru, a na popis stavljaju nekoga za koga se nadaju da je Spanov kriptonit. Može li Perin suigrač sa faksa Curiš biti razlog za njegov downfall? Oni su noćna mora svakog tima, već dobro nauljena mašina koja radi bez greške. Uigrani, spremni, gladni pobjede. Minimalan top 8 finiš na svakom izdanju Good Game Zagreba. Ponesite kabanice jer se naoblačilo. Na server je stigao CloudSense. Kakav je ovo put? Definicija LAN mapa. Pobjednici Good Game Ljubljane i četvrto mjesto na Good Game Zagrebu. Zrake sunca koje su jače čak i od guste naoblake. Nekima poznati kao Overtime 7 iznenadili su publiku, kastere, admine, pa čak i natjecatelje. Priča se da na LAN dolaze sa punim autobusom navijača, jer ove godine Outfit 7 sa velesajma ne odlazi bez peha. It almost happened. Veterani Good Game Zagreba još jednom su s nama. Scream demoni poput Omisaura i Vexa još će se jednom spojiti na naše servere, a uz Matea i ostatak Happening ekipe, srebro više nije opcija. Uvijek korak do finala. Prikriveni umjetnici Counter-Strike-a sve dok na LAN-u ne pokažu svoje remek djelo. Godlike kao glava kombis operacije ove godine želi zakoračiti na posljednju stepenicu i ući u veliko finale. Good Game Zagreb 2024. bit će njihov crescendo. Pita ima li netko jači malo? Ovo su samo neki od timova koji će u 6 dana online faze i 2 dana LAN završnice dati svoj maksimum kako bi svoje ime upisali u povijest. A što ćete vi napraviti da ih zaustavite?